Agencija za plaćanje u poljoprivredi Resornog ministarstva objavila je 18. natječaj za provedbu tipa operacije 5.2.1 obnova poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala iz podmjere 5.2 potpora za ulaganje u obnovu poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala narušenog elementarnim nepogodama, nepovoljnim klimatskim prilikama i katastrofalnim događanjima iz programa ruralnog razvoja. Ukupan iznos raspoloživih sredstava javne potpore iznosi 2 milijuna eura, visina je 100% od ukupnih prihvatnika prihvatljivih troškova projekta izvijestili su iz ministarstva poljoprivrede. Svrha natječaja je, kako je navedeno, dodila potpore za obnovu poljoprivrednog potencijala narušenog prirodnim nepogodama, osim potresa koji su se dogodile u 2023. godini, a kako bi se osigurao nastavak i održivost poljoprivredne proizvodnje. Prihvatljivi korisnici su fizičke i pravne osobe upisane u upisnik poljoprivrednika i registrirane u jedinstvenom registru domaćih životinja u trenutku podnošenja zahtjeva za potporu. Rok za podnošenje zahtjeva i dostavu potvrde je od 4. rujna do 6. studenog ove godine.